Evo kako sam izgledala kada sam vjerovala u moraš vježbati duže, jače, više. Iscrpljena i bez rezultata. A evo kako sam počela izgledati od kada vježbam kraće, pametnije i do otkaza. Bez obzira želiš li smršavjeti ili dobiti na mišićnoj masi, princip je isti. Razlika je samo u količini hrane, a prvo ćemo pričati o tome kako da pravilno vježbaš. Predugi treninzi ne samo da ne pomažu, već uzrokuju zamor centralnog živčanog sustava, što usporava tvoj napredak. I zato se osjećamo iscrpljeno, padaju nam snaga, energija i imamo lošije rezultate ili ih nemamo. Jednostavnim jezikom rečeno, izgorile smo psihički i fizički zbog pretreniranosti. Ono što je promijenilo sve je razumijevanje razlike između pretreniranosti i treninga do otkaza. Trening do otkaza omogućuje nam da vidimo stvarni napredak i rezultate bez iscrpljivanja centralnog živčanog sustava. Zato je ključ pametno strukturiran trening, što uključuje pravilan izbor vježbi, trening do otkaza, ali i dovoljno vremena za oporavak. Danas treniram 30 do 45 minuta i postižem više nego ikad prije. I isti princip koristim i sa svojim klijenticama. Ako si ti osjećaš frustrirano, umorno i bez rezultata, pridruži se mojoj fit i ženstvena metodi i treniraj pametnije, a ne duže. Klikni na link u opisu profila i pridruži mi se.